Pitanje vremena, hoće li biti ono što priželjkujem? Zašto sanjam snove? Oni su kao snijeg u zimskoj noći, svjetlucaju pa padnu na zemlju, nema ih više. Hodam po ledenom jezeru, vlastitih misli, tražim bicere koje je neka božica bacila u šumu prije 500 godina. Naučiti živjeti strašno teška stvar, treba ostati svoj, otkad svoj dar.